sastali vrlo talentirani mladi igrači Dinama, što je naša budućnost. I jako smo zadovoljni što su ponikli i odgajani u našoj školi, pod našim stručnim rukovodstvom, naših iskusnih trenera i pedagoga. Uvjeren sam da će ti mladi dečki koje ovdje vidite također, kako se to kaže, pisati nogometnu povijest našeg kluba, koja je i tako već prebogata. Imamo i oni imaju vrlo lijepih primjera svojih kolega koji su već danas prvotimci, koji danas igraju širom svijeta, i mislim da je za njih to jedna jako, jako dobra sportska budućnost. Nadam se da ćete skupa s nama imati priliku već u narednoj sezoni nekog od ovih momaka pozdraviti i vidjeti u prvoj momčadi, bez obzira vjerovatno da se radi o HNL-u, pa čak možda i u evropskim utakmicama, što svakako je naš strateški cilj.